Kako je lijepo biti dijete. Slušati, a ne čuti. Gledati, a ne vidjeti. Biti tako bezbrižan i spavati mirnim snom. Ja im zavidim. Biti voljen od svih i voljeti sve. Židov, musliman, kršćanin. Crn, žut, bijel. Homoseksualac, bogat, siromašan. Za njih tu razlika nema. Za njih smo svi isti, svi samo ljudi. Djeca, tako suosjećajna i uvijek spremna pružiti ruku pomoći. Tako su puni tolerancije, bez stereotipa, predrasuda i diskriminacije. Tako su nevini. Ja im zavidim. Ne bi li bilo divno kada bi oni nas odgajali, kada bi nas učili kako iskreno voljeti i na svijet gledati njihovim djetinjim očima. Zato se i mi moramo potruditi da oni sačuvaju to dijete u sebi. Povijest nas uči da mi odrasli nismo razlikovali dobro od zla, te smo tako prekinuli snove i život mnogoj djeci. Nažalost, ta povijest se i danas ponavlja i svijet se svakodnevno suočava s problemima siromaštva, gladi, izbjeglištva i ratova. Naučimo djecu da je njihovo najveće bogatstvo sloboda, da su bogati i kada mogu davati, jer tko daje, dvostruko dobije. Time će biti zahvalni za ono što imaju, cijeniti će svoje, poštivati tuđe. Dajmo im temelje na kojima će se jednog dana izgraditi dobre, brižne i savjesne osobe. Budimo ovim malim spužvicama voda nabujala znanjem, mudrošću i razumom. Budimo odraz u njihovim ogledalima kakve želimo vidjeti u svijetu. Širimo ljubav, zato što na koncu, što god bilo, ona pobjedi, jer ljubav je jača od mržnje.